Prema prognozama, vrijeme mogućeg dešavanja svojevrsnog vrha vodnog vala su kasni večerašnji i rani jutarnji sati. Iz nadležnih agencija upozoravaju na mogućnost izlijevanja rijeka iz korita, naročito malih vodotoka na području sliva rijeke Bosne, prije svega. Lijeve pritoke Bosne, sliva Lašve i Usore, desne pritoke rijeke Bosne, slive Kriva i Spreče, direktne pritoke rijeke Bosne u gornjem i srednjem dijelu sliva, direktna pritoka rijeke Sava Tinja, lijeve pritoke rijeke Drine u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na ovim područjima moguće je također i aktivacija klizišta. Tokom dana zbog padavina došlo je do povećanja vodostaja na svim vodotocima na cijelom vodnom području rijeke Save u Federaciji BiH. Iz Agencije za vodno područje rijeke Save saopćeno je da tokom dana ni na jednoj vodomjernoj stanici na ovom području nije dostignut vodostaj pri kojem počinje obavještavanje o mogućim poplavama. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske ističu da su padavine zabilježene na sjeveru tokom jutra i prije podne. Do jutra je u Bijeljini palo 15 litara po metru kvadratnom, a do 14 sati novih 40 litara. Nijedna rijeka nije prekoračila nivoe redovnih odbrana od poplava. Kada je riječ o mjestimično obilnim padavinama, žuti meteo alarm označava Banja Luku, Sarajevo, Prijedor i Tuzlu.